Hvala Isusi Marija. Preuzvišeni oče biskupe, izražavam svoju dobrodošlicu danas na blagdan svetog Leopolda Mandića, našeg hrvatskog sveca, zaštitnika ove župne zajednice. U ovim nevoljama u kojima nas je nekako svijet i naša stvarnost gurnuli, dobro nam dođe neka riječ utjehe, okrijepe koju očekujemo i u ovoj prigodi od vas, a vi budete otvoreni Duhu Svetom, neka On progovori kroz vas svima nama. Dobro nam došli. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Mir uskrsloga gospodina našega Isusa Krista sa svima vama. I s duhom tvojim. Poštovani gospodine župniče, hvala na izrazima dobrodošlice. Braćo svećenici, dragi vjernici, od srca vas pozdravljam i izražavam svoju radost što nakon nevolja izolacije možemo ipak slobodnije okupljati se u našim crkvama, njegovati blizinu Božju i nastojati po uzoru svetaca oblikovati svoju dušu. Čestitam svima vama župljanima župe svetog Leopolda svetkovinu svetog zaštitnika. Pada kiša pa nam malo smeta, ali zemlja je žedna, dobro će joj doći. Ona nas kiša podsjeća kako je i naša duša žedna i kako joj je zaista potrebna Božja rosa milosti, pa da u nama raste njegov život. Mali Leopold Mandić po ljudskom izgledu, a izraslo u njemu bogatstvo Božje, baš njegovom milošću. Sveti Leopolde, moli za nas da i u nama ne zakržlja božanski život, nego raste na mjeru tvoju, ne, na mjeru Isusovu, njega uskrslog gospodina. Da bismo mogli biti dobri molitelji i da bismo mogli na pravi način povjeriti župu svetog Leopolda, sve vas pojedine, zaštiti Leopoldovoj i Isusovoj uskrsnoj snazi, pokajmo se za sve ono što nas udaljuje od Boga i međusobno. Ispovjedam se Bogu svemoguće i vama, braćo, da sagriješi prvo mnogo mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj grijeh, zato molim blaženu Mariju Vazdatjevicu, sve anđele i svete i vas, braćo, da se molite za mi gospodinu Bogu našemu. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Amen. Thank you.
Slava Bogu na visini. Pomolimo se. Bože ljubavi i jedinstva, ti si svećenika svetog Leopolda Mandića uresio velikim milosrđem prema grešnicima i potaknuo da gorljivo promiče jedinstvo kršćana. Po njegovom zagovoru obnovi nam duh i srce, da svima iskazujemo tvoju ljubav i puni nade radimo za sjedinjenje svih vjernika. Po Gospodinu našem Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Bog, po sve vijeke vjekova. Amen. Čitanje knjige proroka Izaije. Duh Gospodnji na meni je, jer me Gospodin pomaza, posla me da radosnu vijest donesem ubogima, da iscijelim srca slomljena, da zarobljenima navijestim slobodu i oslobođenje sužnjevima, da navijestim godinu milosti Gospodnje i dan odmazde Boga našega, da razveselim ožalošćene na Sionu i da im dadem vijenac mjesto pepela, ulje radosti mjesto ruha žalosti, pjesmu zahvalnicu mjesto duha očajna. A vas će zvati svećenici Gospodnji, nazivat će vas službenici Boga našega. Vjerno ću ih nagraditi i sklopiti s njima savez vječni. Slavno će im biti sjeme među pucima i potomstvo među narodima.
Tko god ih vidi, prepoznaće da su sjeme što ga Gospodin blagoslovi. Riječ Gospodnja. Čitanje prve poslanice svetoga Ivana Apostola. Ljubljeni, ljubimo jedni druge, jer ljubav je od Boga. I svaki koji ljubi, od Boga je rođen i poznaje Boga. Tko ne ljubi, ne upozna Boga, jer Bog je ljubav. U ovom se očitova ljubav Božja u nama. Bog Sina svoga, jedinorođenoga, posla u svijet da živimo po njemu. U ovom je ljubav. Ne da smo mi ljubili Boga, nego On je ljubio nas i poslao Sina svoga kao pomirnicu za grijehe naše. Ljubljeni, ako je Bog tako ljubio nas, i mi smo dužni ljubiti jedni druge. Boga nitko nikada ne vidje. Ako ljubimo jedni druge, Bog ostaje u nama i ljubav je njegova u nama savršena. Po ovom znamo da ostajemo u njemu i on u nama. Od duha nam je svoga dao. I mi smo vidjeli i svjedočimo da je Otac poslao Sina
kao spasitelja svijeta. Tko ispovijeda da je Isus Sin Boži, Bog ostaje u njemu i on u Bogu. I mi smo upoznali ljubav koju Bog ima prema nama i povjerovali joj. Bog je ljubav i tko ostaje u ljubavi, u Bogu ostaje i Bog u njemu. Riječ Gospodnja. Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Ivanu. Slava tebi, Gospodine. U ono vrijeme reče Isus: Ja sam pastir dobri. Pastir dobri život svoj polaže za ovce. Najamnik koji nije pastir i nije vlasnik ovaca, kad vidi vuka gdje dolazi, ostavlja ovce i bježi, a vuk ih grabi i razgoni. Najamnik je i nije mu do ovaca. Ja sam pastir dobri i poznajem svoje i mene poznaju moje. Kao što mene poznaje otac i ja poznajem oca i život svoj polažem za ovce. Imam i drugih ovaca koje nisu iz ovog ovčinjaka. I njih treba da dovedem, i glas će moj čuti, i bit će jedno stado, jedan pastir. Zbog toga me i ljubi otac, što polažem život svoj, da ga opet uzmem. Nitko mi ga ne oduzima, nego ga ja sam od sebe polažem. Vlast imam položiti ga, vlast imam opet uzeti ga. Tu zapovjed primih od oca svoga. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Krista nas i umjete, naša nada. Braćo svećenici i đakoni, poštovani i dragi vjernici, pita me neki dan jedan svećenik, ponešto u šali, ima li u Hrvatskoj išta drugo osim koronavirusa i politike? Otvorili smo razgovor o mjestu koje smo Bogu trenutačno dodijelili u našem društvu, i kako mu svjedočiti vlastitu vjernost u izvanrednim okolnostima virusne ugroze, koje priječe redovito sudjelovanje na euharistijskim slavljima
i primanje svetih sakramenata. Blagdan svetog Leopolda Mandića daje mi prigodu zajedno s vama nastaviti taj razgovor, pitajući se kako je taj naš hrvatski svetac u teškim zbivanjima napose Drugog svjetskog rata bio vjeran Bogu. Dok se ovih dana spominjemo 75. obljetnice završetka rata, vremena strašnih stradanja i to mnoštva ljudi ubijenih zbog ideoloških razloga, među njima i brojni Hrvati, posebno na Blajburškom križnom putu, za kojima se suze još nisu osušile, i heroja koji su se u to zlo vrijeme proslavili svojom čovječnošću, posebnom slagom među njima svijetli nam lik našeg Leopolda Bogdana Mandića, preminulog usred ratne 1942. godine. Nije lako opisati njegov zemaljski život, jer je ljudski gledano prejednostavan, malen do neznatnosti. U tom i jest izazov. Kao da se i sam papa Pavao VI našao u nedoumici kad ga je ubrajao među blaženike, te se u svom govoru više puta zapitao: tko je to tko nas danas okuplja? Gledaj kako je siromašan, kako je skroman, kako je ljudski, tako ponizan, a vedar i sabran. Gledaj, to je siromašni, ponizni kapucin, boležljiv i slab, ali ipak tako čudnovato siguran, da upravo osjećamo kako nas privlači i očarava. To je slabašan, pučki, ali istinit lik Isusov. A što Isus poručuje kroz proročku pojavu siromaška? Pita se papa Pavao VI. Predlažem, braćo i sestre, da odgovor na ovo papino pitanje potražimo kod samoga gospodina Isusa u evanđelju koje ste upravo čuli. On nas, naime, poziva da provjerimo koja su naša polazišta u prosudbi kakav je netko čovjek, koji je njegov istinski identitet. Jednostavnom, a snažnom slikom pastira i ovaca, gospodin nam daje uvjerljiv odgovor. Po odnosu prema drugom čovjeku prepoznaje se veličina nečije osobe. Danas se u stručnoj literaturi rado kaže da je čovjek relacionalno, odnosno biće. Čim za nekoga kažemo da je pastir, istovremeno smo ustvrdili da je on u odnosu prema ovcama i on se sav definira po tom odnosu. Nema pastira bez ovaca. Prema Isusovu evanđelskom tumačenju, taj odnos pastira i ovaca može biti u najmanju ruku trostruk. Prva je opcija koju on, Isus, usvaja za sebe kad kaže: ja sam pastir dobri. Pastir dobri život svoj polaže za ovce. Potom kaže da postoji najamnički odnos prema ovcama, to jest kad ih netko želi upotrijebiti samo za vlastitu korist, nije mu do ovaca. Najamnik se napose prepoznaje u trenutku kad su ovce u opasnosti, jer ih on tada ostavlja i bježi. Najgori je treći tip, odnos vuka koji grabi i razgoni ovce. Nema im opstanka s najamnikom, a još manje s vukom. Svoj odnos dobrog pastira prema ovcama Isus opisuje, čuli ste u evanđelju, međusobnim poznavanjem, povezujući ga s intimnim, dubokim poznavanjem između njega i oca, i to u dijalogu ljubavi.
kako nam je izvrsno to prikazao sveti Ivan u današnjem drugom čitanju. Isusova briga za ovce ide tako daleko da i one koje nisu u njegovu ovčinjaku želi prihvatiti kao svoje, ne tuđe, nego svoje, da čuju njegov glas, ispune se povjerenjem, te bude jedno stado i jedan pastir. Draga braće i sestre, u Isusovu govoru o dobrom pastiru prepoznajemo božanske koordinate unutar koji se ostvaruje njegovo poslanje. Veće ljubavi nema nitko od ove, da tko život svoj položi za svoje prijatelje. On je, Isus je, Bog prijatelj, do kraja, do usmrt za nas, te ga je mladi Bogdan Bandić iz Herceg Novog u Boki Kotorskoj prepoznao kao svoju životnu istinu i sudbinu. Oduševio se za njega i krenuo ga nasljedovati na redovnički način pod imenom Leopold. Bogdan postao Leopold. Shvatio je mali Herceg Novljanin kako je život smislen i velik kad prema drugima nastojite živjeti onaj odnos koji prema nama ostvaruje Bog očitovan u Isusu Kristu. Odnos pastira prema ovcama. Tajna Leopoldove veličine je u neprijetvornom, vjerodostojnom življenju malenosti. Stoga zaključuje papa Pavao VI. Neizreciva je to, a ipak jasna i očita, čarobno prozračna pojava koja nam omogućuje da u liku skromnog redovnika naziremo lik što nas zanosi i uzbuđuje. Kako nas taj lik zanosi i uzbuđuje? Tko bi mogao pohvatati i razumjeti sve povijesne silnice zla koje su uzrokovale velike tragedije i stradanja nedužnih ljudi u vrijeme Drugog svjetskog rata s jedne strane, a s druge strane, tko bi mogao pohvatati sve Božje silnice dobra koje usred ljudskog mraka stvorena po ljudima pokretani zlom spašava čovjeka i njegovo dostojanstvo, te unatoč svemu daje povijesti smisao. Dok virus duhovne zaraze razorno hara svijetom, čija se bolest očituje u nadmenosti nacionalističkih i ideoloških protučovječnih sustava međusobnog istrebljivanja, istovremeno, rekao bi netko, čovječuljak, mali, sitni Leopold, služi antivirusnoj duhovnoj dezinfekciji u ispovjedaonici, te mnoštvima ljudi pomaže da budu pomireni s Bogom i bližnjima, prihvaćajući različitosti kao prigodu za dijalog i promicanje zajedništva. Na taj način Leopold je opovrgnuo tvrdnju pruskog kancelara i vojskovođe Otta von Bismarcka da se Isusovim blaženstvima ne može voditi rat. Uspješni rat, svjedoči Leopold, ne vodi se oružjem, nego moću Božjeg milosrđa, praštanja i ljubavi kojima se pobjeđuje za vječnost. Leopold malen stasom, neugledan pogledu, proživio je 40 godina gotovo cjelodnevno u ispovjedaonici. Zapravo u srcima mnogih ljudi koji su ih otvarali pred njim i pred Bogom. Nevidljiv u ispovjedaonici, postao je snažan glas onog bogatstva Božjeg milosrđa, ljubavi i praštanja koje je duboko u sebi nosio i dijelio s ranjenim dušama, željnima Božjega lijeka. Pobrinuo se Bog da u ono teško vrijeme ima u Padovi svoga slugu tješitelja, liječnika i hrabritelja slomljenih duša, da osjete po njemu nježnost dobrog pastira koji povija ranjenu ovcu. Po njemu su ljudi
mogli gotovo dotaknuti milosrdnog Boga, koji nikoga ne prezire i ne odbacuje, nego sve one koji su raskajani prima i uzdiže u dostojanstvo svojih sinova i kćeri, izgrađuje svoj narod, crkvu u vremenima razornih ideologija. Dok je nadbiskup Alojzije Stepinac u glavnom gradu domovine Leopoldova hrvatskog naroda božanskim nadahnućem u preteškim ratnim nevoljama hrabrio i tješio, spašavao i pomagao, a nema li dio njegovih svećenika požrtvovno služio ljudima u zlim okolnostima, polažući nerijetko i vlastite živote. Leopold je uložio sebe u ispovjedaonici za dobro čovjekove duše Isusove crkve. Oni su slava hrvatskoga naroda, Božji svjedoci zbog kojih se ponosimo. Oni su nam primjer da i mi u svojim osobnim i zajedničkim nevoljama vjerujemo Bogu, voditelju povijesti, te velikom evanđelskom založenošću služimo dobru svakog čovjeka. Draga braće i sestre, uvjeren sam kako vas sveti Leopold danas gleda iz nebeske slave i ne želi otpustiti kućama s ovog slavlja, dok zajedno s njime svi vi pred Bogom ne odgovorite koja su vaša polazišta odnosa prema drugim ljudima, kakav je vaš identitet. Jesu li to najamnička, vučja, razorna polazišta ili Isusa dobrog pastira koji za druge polaže život? Leopold u najtežim vremenima nije gubio vrijeme na besmislene rasprave, besplodne pothvate, kratkoročne projekte, nego se opredijelio za Isusov pastirski odnos prema svakom čovjeku. On vas danas, svakog od vas pojedinoga, iz nebeske slave uvjerava kako takav pristup životu može unijeti mir u vaše obitelji, sklad u brak, razumijevanje u međususjedske odnose, uspjeh u radu, uvjerljivost u javnom djelovanju. Zašto na kraju ne zamoliti svetog Leopolda da vam pomogne odvažnije krenuti njegovim putom? Neka vas on ohrabri u takvoj odluci i svojim zagovorom prati u njezinu provođenju. Amen. Vjerujem u jednoga Boga, Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, svega vidljivoga i nevidljivoga, i u jednoga Gospodina Isusa Krista, jedinorođenoga Sina Božjega, rođenog od Oca prije svih vjekova, Boga od Boga, svjetlo od svjetla, pravoga Boga od pravoga Boga, rođena nestvorena, istobitna s Ocem, po kome je sve stvoreno, koji je radi nas ljudi i radi našega spasenja sišao s nebesa, po Duhu Svetom od Marije Djevice i postao čovjekom. Pilaton, mučen i pokopan, i uskrsnuo treći dan po Svetom Pismu, i uzašao na nebo, sjedi s desne Ocu, i opet će doći u slavi suriti žive i mrtve, i njegovu kraljevstvu neće biti kraja. I u Duha Svetoga, Gospodina i životvorca, od Oca i Sina, koji se s Ocem i Sinom skupa časti i zajedno slavi, koji je govorio po prorocima,
i u jednu svetu katoličku i apostolsku crkvu, ispovjedam jedno krštenje za oproštenje i iščekujem uskrsnuće mrtvih i život budućega vijeka. Amen. Braćo i sestre, Bogu koji nam je i u svetom Leopoldu posvjedočio koliko nas voli, uputimo sada svoje molitve po Sinu njegovu Isusu Kristu. Nakon svakog molitvenog zaziva pjevajmo zajedno. Tebe molimo, usliši nas. Tebe molimo, usliši nas. Gospodine Isuse, Ti si zajednicu svojih učenika povjerio apostolu Petru i njegovim nasljednicima. Podari papi Franji, našem biskupu Antunu, svim svećenicima, redovnicima i redovnicama obilje svojeg duha da svojim služenjem očituju dobrotu nebeskog Oca. Molimo te. Te molimo, usliši nas. Za sve nositelje državnih vlasti, da razborito i mudro upravljaju i vode narod u bolju i sretniju budućnost, u kojoj će se poštivati sloboda, napredak i blagostanje svakoga čovjeka. Molimo te. Tebe molimo, usliši nas. Za sve ljude u našem hrvatskom narodu, da se duhovno i moralno obnavljaju u trajnom nastojanju oko izgradnje civilizacije ljubavi među svim ljudima. Molimo te. Tebe molimo, usliši nas. Jedini naš učitelju, Ti si u smrtnoj muci molio Oca za jedinstvo svojih učenika. Učini svakog kršćanina, po primjeru svetog Leopolda, istinskim nositeljem jedinstva i zajedništva. Molimo te. Tebe molimo, usliši nas. Sine Boži, Ti si u svojoj crkvi po svetom Leopoldu očitovao milosrdnu ljubav Boga Oca. Pokaži se i nama kao liječnik naše duše i tijela. Molimo te. Tebe molimo, usliši nas. Za našu župnu zajednicu, da nam po istinskom zajedništvu molitve i djelotvorne ljubavi podariš po zagovoru svetog Leopolda Mandića čvrstoću vjere u kušnjama života. Molimo te. Kriste Gospodine, Ti si, uskrsnuvši od mrtvih, otvorio vrata raja. Uvedi u vječnu radost našu pokojnu braću i sestre i pridruži ih mnoštvu svojih otkupljenika. Molimo te. Tebe molimo, usliši nas. Gospodine, po zagovoru svetog Leopolda obdari nas duhom poniznog služenja Tebi u svakom čovjeku, te nas nakon ovog života privedi u vječno kraljevstvo, gdje Ti s Otcem i Duhom Svetim živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen.
Molite, braćo i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu Otcu svemogućemu. Gospodine, na oltar ti donosimo ovaj žrtveni prinos. Prožmi nas duhom svetog Leopolda, da čiste duše prinesemo ovu žrtvu tebi ugodnu, a nama korisnu. Po Kristu gospodinu naše. Gospodin s vama. Gore srca. Imamo kod gospodina. Hvalu dajmo gospodinu Bogu našemu. Dostojno je i pravedno. U istinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, da tebe, gospodine, u svakoho doba, a osobito u ovo svečanije slavimo, kad je Krist žrtvovan na švazmeni jaganjac. Pobjedom nad grijehom on sav svemir diže i obnavlja, a čovjeku vraća puninu života. Stoga sav svijet na krugu zemaljskom klikće za nosnom radošću, a i višnje sile i s njima anđeoske vlasti zajedno pjevaju pjesmu tvoje slave, kličući bez prestanka. Sveci, gospodine, i pravo je da te sve stvorenje tvoje slavi. Jer po svome sinu, gospodinu našem Isusu Kristu, djelotvornom snagom Duha Svetoga, svemu daješ život, sve posvećuješ i neprestano okupljaš svoj narod, da od istoka sunčanog do zapada prinosi čistu žrtvu imenu tvome. Stoga te smjerno molimo, gospodine, udostoj se tim istim duhom posvetiti i ove darove koje ti donosimo za žrtveni prinos, da postanu tijelo i krv tvoga sina, gospodina našega Isusa Krista, koji nam je povjerio slaviti ova otajstva.
one noći kad je bio predan. On uze kruh, tebi zahvali, tebe blagoslovi, razlomi kruh i dade ga učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše, uze kalež, tebi zahvali, tebe blagoslovi i dade ga učenicima svojim govoreći: uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Zato, Gospodine, slavimo spomen spasonosne muke Sina Tvoga, veličanstvenog uskrsnuća i uzašašća u nebesku slavu, te iščekujući njegov drugi dolazak, zahvalno ti prinosimo ovu žrtvu živu i svetu. Pogledaj, Gospodine, prinos crkve svoje, onu istu žrtvu po kojoj si nam darovao pomirenje. Okrijepi nas tijelom i krvlju Sina svoga, ispuni njegovim svetim duhom, te u Kristu budemo jedno tijelo i jedan duh. Učinio nas Duh Sveti vječnim darom za tebe, da zadobijemo baštinu s tvojim odabranicima, s blaženom djevicom Bogorodicom Marijom, s blaženim apostolima tvojim i slavnim učenicima, sa svetim Leopoldom i sa svima svetima. Uznamo se da će nam njihov zagovor ko tebe uvijek pomagati. Molimo te, Gospodine, da ova žrtva našega pomirenja bude za mir i na spasenje svega svijeta. Crkvu svoju na putu zemaljskom utvrđuj u vjeri i ljubavi, zajedno sa slugom svojim papom našim Franjom, sa mnom tvojim nevrijednim slugom, sa zborom biskupa, sveukupnim svećenstvom i narodom što si ga sebi stekao. Usliši molbe ove svoje zajednice koja tvojom milošću ovdje pred tobom stoji. Sve sinove i kćeri svoje širom svijeta ti, blagi Oče, milostivog sebi privedi. Našu pokojnu braću i sestre i sve koji u tvojoj ljubavi prijeđoše s ovoga svijeta, dobrostivo primi u svoje kraljevstvo, gdje se i mi nadamo zajedno s njima vječno uživati u tvojoj slavi, po Kristu našem Gospodinu, po kojemu sva dobra svijetu daješ. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, tebi Bogu Ocu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Mi se zovemo i jesmo djeca Božja,
Zato puni pouzdanja molimo. Oče naš, koji jesi na nebe, izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala. Daj milostivo miru naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega Isusa Krista. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima: mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruj joj mir i jedinstvo kako je volja Tvoja, Ti koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio vazda s vama. Koji su pozvani na gozbu Jagančevu. Gospodine, nisam dostojan da uđeš pod krov moj, nego samo reci riječ, odradit će duša moja. Tijelo Hristovo sačuvalo me za život vječni. Amen.
darom svoje riječi, ali i bogatstvom svoje ljubavi u ovom svetom slavlju, Gospodin je ušao u naše živote. Molimo ga da njegov dar ostane čvrsto prisutan u nama, i to molitvom u godini Božje riječi. Nebeski Oče, Ti nisi daleki Bog šutnje. U stvaranju svijeta progovorio si nam svojom svemoćnom riječju, objavio se u povijesnim događajima. Dao nam prepoznati svoje lice u utjelovljenoj riječi Isusu Kristu. Očitovao svoju ljubav u njegovoj muci, smrti i uskrsnuću i uveo nas u puno zajedništvo božanskog života. Molimo te da se opisimo. Prepoznajemo Tvoj govor. Otkrivamo objavu velikih dijela spasenja. Razmatramo ih u srcu, te obasjani nebeskim svjetlom ostvarujemo Tvoj nam o nama. Daj da moćna Kristova riječ u svem bogatstvu trajno prebiva u nama. U nastojanju oko vjernosti kršćanskom poslanju u Požeškoj biskupiji, neka nas prati Majka Tvoga Sina i naša Majka, po istom Kristu Gospodinu našem. Amen. Svemogući Bože, nahranio si nas na svetoj gozbi. Daj nam nasljedovati primjer svetog Leopolda, da te ustrajno i odano štujemo i neumorno služimo svim ljudima. Po Kristu Gospodinu našem. Pozdravimo radosnu Isusovu majku, pjevajući zajedno Kraljice neba, raduj se.
Veseli se i raduj se, Djevice Mario, aleluja. Jer je uskrsno, Gospodin doista, aleluja. Pomolimo se. Bože, koji si se udostojao razveseliti svijet uskrsnućem Sina svoga, Gospodina našega Isusa Krista, daj, molimo te, da po njegovoj majci, Djevici Mariji, postignemo radosti vječnoga života, po istom Kristu, Gospodinu našem. Amen. I na kraju ovog slavlja razmišljam, kako li je to bilo kad je mali, niski, neugledan, boležljiv Leopold ili prije Bogdan razumio, Bog računa sa mnom, malim, jednostavnim, neznatnim čovjekom. Kako li je to on shvatio pa Bogu odgovorio? Bože, evo, računaj sa mnom ovakvim malim kakav jesam. I vama je Bog po ovom svetom slavlju snažno rekao, računam s vama. A vjerujem, svatko od vas mu odgovorio, i ja računam s tobom. To je ljepota ovog slavlja i našeg zajedništva danas sa svetim Leopoldom Mandićem. Neka vas on pomogne i ohrabri, osobito u vašim malenostima, neznatnostima, slabostima, tjeskobama, da nikad ne posumnjate da Bogu ništa ne značite, da On ne računa s vama. Zahvaljujem svima koji su vam ovih dana i u devetnici, a onda i danas u drugim slavljima, pomogli da baš razumijete sebe u Božjem svjetlu kao Leopold. Zahvaljujem Gospodinu župniku za sve ono što je u ovoj prigodi nastojao činiti sa svojim suradnicima, župnim vikarom, sestrama i ostalima. A onda zahvaljujem i patru Zvonimiru Vlahu, koji je nastojao svojom vam riječju pokrenuti i potaknuti srce da se ono okrene Božjem svjetlu, njegovoj milosnoj snazi. Zahvaljujem braći svećenicima što su nakon iskustva izolacije danas bili ovdje zajedno na ovome slavlju, ne da bi se pokazali vama, nego da bi posvjedočili Bogu kako je naše zajedništvo vjere, nade i ljubavi jače od svih zemaljskih pa i zdravstvenih ugroza. Neka Gospodin sve ono što je njegovo u nama učvrsti, pročisti, ojača zagovorom svetoga Leopolda i svojim blagoslovom koji na vas zazivam. Ovaj blagoslov i ove misli i želje također upućujem svima onima koji su nas pratili putem platforme na našoj web stranici Požeške biskupije. U tom Božjem blagoslovu neka vam je danas još puno blagdanske radosti. Gospodin s vama. Bog slava i radovanje svetaca dao vam je danas svetkovati ovaj blagdan. On neka vam udjeli svoj blagoslov. Zagovor svetog Leopolda neka vas oslobodi sadašnji zala i primjer njegova života neka vas pouči da uvijek spremno služite Bogu i braći ljudima. Amen. Sa svima svetima uživali mir i radost vječne domovine. U njoj se djeca crkve združuju s građanima neba na veselje svega naroda Božje. Amen. Blagoslovio vas svemogući Bog,
Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Idite u miru.